Gospodin Bačić je četvrti ministar u nizu od kad se je dogodio potres. Pred gospodinom Bačićem su veliki zadaci. On minimum koji treba očekivati, a to je da on tamo ode za razliku od njegovog šefa, gospodina Plenkovića, koji se ne usudi otići na Baniju, on Banovinu, i ne treba se zadržati u prostorima, nego treba izaći van. Ono što je za očekivati je da se projekti više stambenih zgrada nastave, ali trebamo vidjeti opće šta je sa obiteljskim kućama. Dakle, biti veliki spasitelj je teško. Ja moram priznati, nekako ne želim da šaljem krivu poruku zbog svih tih ljudi koji pod ovim uvjetima žive u kontejnerima i koji ne znaju kako je njihova budućnost. Ali gospodina Bačića očekuje veliki posao. Taj veliki posao neće moći napraviti prije nego što dođe u Sabor i izmijeni barem dva zakona. Za to treba jedno vrijeme i treba jedna energija. A iza toga ono što oni cijelo vrijeme žmire, a to je tko će raditi? Tko će graditi kuće? Da li imamo operativu, da li imamo radnike, koliko to sve zajedno košta i koliko je to spremnost? Prvi test gospodina Bačića, prvi pravi test, će biti 30. lipnja ove godine, kad ćemo vidjeti koliko je novaca od onih 1,100 milijardi koji sjedi na računu potrošeno, i vidjeti da li smo se približili barem nekakvih 50-60%, jer ako ćemo se tome približiti, to će biti dobro, a bit će užasno veliki neuspjeh i šamar ovoj vladi premijera Plenkovića, koji očekuje strašno puno od gospodina Bačića.